zone. Nije li teško biti kontrolor leta? Kontrolor leta je težak posao, ali ja ne bih rekao da je teško biti kontrolor leta. Jel? Posao je sigurno težak, posao je odgovoran i stresan, ali školovanjima, osposobljavanjima i stalnim treningom se kontrolori leta nauče raditi svoj posao, pa taj zato ne mogu reći da je teško biti. Dapače, moramo učiniti sve da ne bude teško biti kontrolor leta, jel? Da se smanji stres, da se olakša kontrolorima leta odgovorno i sigurno raditi svoj posao. Što se prije krene zapravo sa samom obukom, edukacijom i postane se kontrolor leta, da je to lakše kasnije jer je previše stresa. Evo sad smo vidjeli, izdan je nedavno natječaj gdje se traže novi kontrolori leta. Što se prije krene u samu obuku kontrole leta, to je kasnije lakše, naravno. Mladi ljudi puno bolje upijaju znanje, puno bolje savladavaju prepreke u školovanju koje su pred njima. Na kraju krajeva mladi ljudi imaju bolje reakcije nego što to imaju stari. A to je ono što se od kontrolora leta traži. Kasnije, kad je neko iškolovan i kad je neko naučio svoj posao, onda taj posao zna pa koliko godina imao. Ali u samom procesu školovanja je uistinu bitno da kontrolor leta bude mlad, zato je dobna granica do 26 godina. Razlog tome, osim ovih koje sam prije naveo, i to što sama školovanja traju dugo, što je školovanje stalno tijekom čitavog radnog vijeka, pa tako neko školovanje koje kasno počne ne bi imalo smisla jer bi kasno, jako kasno završilo. Još jedan razlog koji bi naveo i sama cijena tih školovanja koja je jako visoka jer se kandidati školuju u inozemstvu, tako da naravno za nekoga koje je, da tako rečem, kratkog radnog vijeka ne bi to imalo smisla. Možeš nam opisati kako izgleda jedan vaš radni dan? Pa ovisi ili tokom sezone ili tokom zime, ali u principu, znači, dođe se naravno prije smjene negdje 10 minuta kako bi se moglo preuzeti i shvatiti kakva je situacija. Radi se po 2 sata u principu i nakon tih 2 sata, 2 sata odmora. Tih 2 sata kada ti radiš, drugi kontrolor koji kraj tebe ti pomaže. I onda 2 sata se odmaraš po svom izboru, znači hoćeš li biti na kompjuteru, hoćeš li šetati se negdje, znači to je po tvom izboru. I tako ovisi kakva je smjena, ili 7 ili 8 ili 9 sati. Jutarnja je 8, popodnevna je 7, a noćna je 9 sati. A i u noćni smo sami, znači radimo jedan po jedan, znači jedan gore, jedan dolje, preko sezone. Je li teško, je li bilo nekih stresnih situacija? Pa bilo je sigurno stresnih situacija, ali to primijetiš tek kad je gotova ta situacija. Kad si ti u tome, adrenalin ti proradi i uopće ne primijetiš da je bilo nešto komplicirano. Već tako. Jesi ti imao neku sličnu situaciju ovdje u Dubrovniku? Pa nisam imao ništa sada da bude nešto izvanredno, ali bilo je kad se zagusnulo, kad je bilo puno odlazaka, dolazaka, kad je bilo puno vizualnih letova oko aerodroma. Znači, kad je bilo dosta komplicirano, kad mi treba kolega preskočiti sa, recimo, na telefonu, neko sa strane zove, ja ne mogu to raditi u tom trenutku, ja radim s avionima. I to zna biti komplicirano, ali nije sad ništa što mi ne možemo odraditi. Čekaj, sjećam se. Što je zapravo sve potrebno položiti da bi se moglo raditi ovdje? Znači, prvo je bitno proći natječaj, koji sporazumijevao, barem kad sam ja bio IQ test, onda multitasking sposobnosti, 3D projekcija, kvalitetno znanje engleskog i između ostalog komunikacijske vještine i tako dalje. Nakon toga, ako se to sve položi, naravno, onda se ide na basic test, to je u Zagrebu, to je teorija i pri kraju teorije malo simulatora. Nakon što se to položi, onda se ide van ili u Njemačku ili u Švedsku, tako je za sada bilo. Tamo se polažu simulatori, znači promet, virtualni promet. Kad se to sve položi, onda se opet vraća u Zagreb i onda se opet polaže teorija. I opet nakon svega toga svako ide u svoju podružnicu, ako radi u podružnici. I onda se radi sa instruktorom 150 do 250 sati i ako položi ispit je kontrola letenja. Ukratko, koliko to sve dugo traje?
Otprilike 2 do 3 godine. Koji je dio možda najteži? Pa mislim da je najteži ipak taj zadnji dio kad se radi na živom prometu. Jer ipak su to pravi ljudi, nisu znači virtualni ljudi i najstresniji od svega. I stresnije po meni radi sa instruktorom nego bez instruktora dok te neko nagleda cijelo vrijeme. Sad radiš ovdje isto također s kolegom, iako ga ne vidim ovdje nešto u operativi. Što on trenutno tako, što on trenutno radi, evo? Evo, trenutno gleda zračni prostor, jer ima kakvih aviona koji oni primijeti. Ne znam, ništa ne radi sada, nema posla. Kad posla više ima, preko dana ili na večer? Preko dana, u većini slučajeva preko dana, osim subotom na večer zna biti dosta posla, preko sezone naravno. A preko zime nema posla, ni preko dana, ni preko noći. Malo prije razgovarali smo s vašim kolegama ovdje u Dubrovniku. Oni su negdje godinu, tako oko godine dana već ovdje. Jako su zadovoljni poslom koji obavljaju. Recite nam, što se tiče samog posla i uvjeta ovdje u Zračnoj luci Dubrovnik, kakvi su i koliko je zapravo ovdje interes mladih za ovakav jedan posao? Pa vidite, mi trenutno u kontroli leta Dubrovnik, kao što smo rekli, imamo 21 kontrolora. Od toga ih samo 5 nije iz samog Dubrovnika. Dakle, interes je inače velik. Dakle, natječaj provodi Hrvatska kontrola zračne plovidbe sa središtem u Zagrebu. Moto ovog natječaja je tko će naslijediti hrvatsko nebo. Od toga 4 kontrolora se primaju u Dubrovnik, pa bi ja rekao tko će naslijediti dubrovačko nebo. Jel? I to nam je jako bitno. Jako malo ljudi prođe na ovom natječaju i ja vjerujem da je to ono odbojno u svemu zašto se ljudi ne prijavljuju. Ljudi se neće prijaviti, misli ja neću proći. Jel? Treba se prijaviti pa probati. Ipak neko mora proći. Jel? Što više ljudi dobijemo, to ćemo lakše izabrati one najbolje i to ćemo imati kvalitetniji kadar danas sutra kad polože tu u Dubrovniku. Vi ste voditelje podružnice kontrole leta ovdje u Zračnoj luci Dubrovnik. Možete nam malo objasniti, vidimo ovdje puno aparata, nekih ekrana. Što se sve ovdje nalazi? Ovo se sada trenutno nalazimo u prilaznoj kontroli leta Dubrovnik. Dakle, s ove dvije radne pozicije kontroliramo jedan dosta veliki volumen prostora od Brača pa sve zajedno sa granicama Republike Hrvatske do Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Italije, pa sve do visine od otprilike 6-7 km. Tu kontroliramo sve zrakoplove koji slijeću u Dubrovnik i koji polijeću iz Dubrovnika. Također kontroliramo sve prelete kao i slijetanja u Mostar, Tivat i Podgoricu. To zna biti dosta kompleksno. U jednom trenutku s jedne radne pozicije kontrolor zna raditi i kontrolirati po 20 zrakoplova istovremeno. To su najmoderniji sustavi. Ovo je sustav koji se zove CroatMS Charlie. To je najbolji svjetski sustav, dakle, za nadzor zračnog prometa temeljen na radarskoj slici. Ona daje mnoge alate prilikom kontroliranja zračnog prometa, pa tako predviđa kada će se zrakoplovi sresti, mjeri njihovu brzinu penjanja, spuštanja, brzinu i sve ostalo. Također nam omogućuje komunikaciju bez telefona sa susjednim jedinicama koji imaju sličan sustav. Također imamo i razne sustave za prijenos frekvencije, dakle preko kojih razgovaramo sa zrakoplovima i susjednim kontrolama leta. U ovom našem slučaju to je Frequentis, također jedan od najboljih sustava u ovom našem poslu u svijetu. Cam kontroler, ne postoji ništa bolje na ovom svijetu. Važno napomenuti da ste vi ti koji imaju izravnu vezu sa pilotima. Da, znači 24 sata dnevno cijelo vrijeme smo na vezi s pilotima. I sve što se njima događa ili ako nešto treba i bilo što, znači prvo nama jave. Je li sjećaš možda ili pamtiš neku anegdotu koja se dogodila vama ovdje na poslu, ako da je možda zgodno za podijeliti? Pa, trenutačno baš i ne mogu se sad sjetiti.
Ima sigurno, ali eto, sad se ne mogu baš sigurno. To mi radi. Sad smo vidjeli da se izdaje na natječaj gdje se traži 40 mm-hmm. novih djelatnika. Koliko se prijavilo u doba kad si ti bio? Kad sam ja bio, tražilo se 25 ili tako nešto djelatnika i prijavilo se, ja mislim, sad to variraju brojke, od 1000 do 1500 ljudi se prijavilo na to. Jer nas 1500 je prošlo otprilike 100-200 na komisiju, to je bilo zadnje, znači razgovor sa komisijom, i onda se toga odabralo tih 25 koji su išli na školovanje i sad nisu svi položili od tih 25. Znači nije tako jednostavno, možda je jednostavno upast, ali onda ipak te dvije godine treba izdržati i proći sve kontrole koje morate, jeli, proći da bi bili kontrolori leta. Tako je, da, definitivno nije. Ako prođeš natječaj, znači da imaš siguran posao, jako lako se da izgubiti, treba se puno učiti i kvalitetno raditi. Ali svako ko prođe natječaj može biti kontrolor leta jer se testiraju te sposobnosti, znači svi imaju te sposobnosti. Samo moraju dati si truda i voljeti to i sigurno će proći. Što se tiče situacije u Dubrovniku, koliko je trenutno zaposlenih kontrolora leta? Kontrolora leta u Dubrovniku imamo 21. Na dvije radne pozicije u kontrolnom tornju Dubrovnik. Jedna radna pozicija je aerodromska kontrola leta, to je onaj toranj kojeg svi prepoznaju. Jel? A druga pozicija je prilazna kontrola leta, radarska, u kojoj smo trenutno sada. Jel? Kontrolor ima mješovite dozvole, neki imaju po dvije dozvole, neki imaju po jednu, otprilike za sada odnos 1/3 naspram 2/3, a radimo na tome da svi imaju po dvije dozvole, kako bi bili što mobilniji u samom radu i rasporedu rada. Ako se natječaj prođe, ako se sva, to je školovanje, to plaća sve firma i to je, znači, vi ste već zaposlenik firme. Ako vi sve prođete, vi imate posao, nema, znači, to je 100% sigurno. Evo, Hrvatska je i članica Europske unije sada. Je li vi možete, recimo, sutra dan se prijaviti na neki natječaj van zemlje svoje? Možemo, znači mi dobivamo ugovore, mi smo dobili na 10 godina, znači 10 godina moramo odraditi u firmi, a poslije ako netko želi, naravno može otići bilo gdje van u Europsku uniju, može izvan, zašto ne, to je sve moguće. I ovo je sustav za upravljanje svjetla, na stazi i oko staze prilazna svjetala. Ovo je sustav, znači za vrijeme koje govorimo o pilotima, vjetar, tlak, kakva je vidljivost i temperatura. Dok je ovo, to je znači glavni radarski sustav i tu, jak smo mi u principu torenski kontrolori, mi ne radimo toliko s time, ali u principu se tu gledaju zrakoplovi, znači koji su u zraku, gdje se nalaze, oni uključe transponder koji mi damo, znači njima kod za taj transponder. Nakon što oni to uključe, mi njih možemo vidjeti tu na radaru, znači točno gdje se nalaze, kako se zove, na koju visinu ide, kojom brzinom i tako dalje. Znači to je najglavnije, a ovo što ima ispred njega, znači ovi tu zeleni, crveni, ko stripovi to mi zovemo, tu su planovi letova tih zrakoplova i tu znači piše gdje on ide, kojom rutom, na koju visinu i tako dalje. I kad mi njemu nešto kažemo, recimo odobrenje prema Zagrebu, visina, onda mi stavimo kvačicu da mi znamo da smo to rekli, da imamo nekakvu zabilješku. Ovo je jedan dinamičan, rekli ste ponekad dosta stresan posao. Koje odlike treba imati jedna mlada osoba da bi mogla biti kontrolor leta? I tko se sve može prijaviti na ovaj natječaj koji je nedavno izašao? Na ovaj natječaj se mogu javiti sve punoljetne osobe, a pošto sam malo prije rekao, najstarije do 26 godina. Kontrolor leta prije svega mora imati jako veliku toleranciju na stres. To mora biti odgovorna osoba i osoba koja ima mogućnost raditi više radnji istovremeno, nužno za obavljanje ovog posla. Kontrolor leta prema ovom natječaju mora imati samo završenu srednju školu, minimalno, i mora poznavati engleski jezik jako dobro, jer je engleski jezik službeni jezik u kontroli letenja, kako u nas, tako i u svijetu, tako da poznavanje engleskog jezika je također jako bitno. Je li ima žena možda koja radi u kontroli leta? Nažalost u Dubrovniku imamo samo jednu. Ne znam zašto. Vjerojatno žene zaziru od ovakvih poslova, misle to su poslovi za muškarce, ali često su i sistematičnije i pedantnije od muškaraca.
Naravno, testiranje će pokazati sve, ali ja pozivam sve da se naravno jave na natječaj. Svi su dobrodošli sa onim sposobnostima koje moraju imati za ovaj posao. Hrvatski nogometni savez donio je odluku o provođenju razvojnih nacionalnih kampova, pa se tako od 7. do 9. rujna jedan od njih održavao i u Dubrovniku. Znači, ovaj razvojni kamp Hrvatskog nogometnog saveza, koji uključuje djecu, znači rođenu 2003. i 2004. godište. Dakle, cilj kampa je jedno otkrivanje talenata, znači potencijala, razvoj nogometa, da ta djeca osjete osjete da nisu da su podržana s jedne strane od nogometnog saveza i u ostalom da se dokažu da imaju, da dobiju volju, da dobiju sve ono što im treba za daljnji rad. Svi klinci koji su, ajmo reći, potencijal koji bi danas sutra mogli biti nasljednici čak i Modrića, Čorluke i ostalih naših reprezentativaca, mi je ponuđeno da dođu, jel? Dakle, 2000, evo ja osobno sam kontaktirao sve klubove, znači s njihovim trenerima sam razgovarao o toj djeci i zaista ima dosta potencijala i evo, znači svima su vrata otvorena na ovaj kamp. Ovdje želim postati hrvatski reprezentativac. Igram lijevog stopera i mislim da sam dovoljno dobar. Pa djeca će biti praćena na jedne načine kroz svoje igre, kroz svoje u svojim klubovima i daj Bože da neko od njih ide na veći nivo. Pa želim postati reprezentativac neke države. Igram već 2-3 godine i igrao sam u Konavljena. Pa voli igra gore krilo ili špica. Nogometna karijera, ajmo reći, traje do 34. 5. godine, tako da meni je, nažalost, završila malo prije. I nekako sve to brzo došlo, prema tome odlučio sam malo da vidim kako, je li ja to mogu uopće, jer ne mora znači ako si loš igrač ili obrnuto da ćeš biti dobar trener ili loš trener, prema tome. Ne znam, volim pomoć djeci i da imaju bolje uvjete nego što sam ja imao i mnogi su igrači moji. Rad, i to kvalitetan rad, znači educirane trenere i kvalitetan rad, mislim da svakako, naravno, i upornost, jel'i? Znači volja, želja, htjenje, i mislim da mora dovesti do određenog uspjeha. Jel'i?